drage dame i gospodo, moje ime je Mihael Sučić, a vi upravo gledate Šegradski razgovor. Razgovore koje ćemo u muzeju Belišće, u zgradi kod Belišćanske ambulante, voditi sa mnogobrojnim stručnjacima, ljudima koji puno toga mogu reći o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti razvoja kulture, društva, pa i politike i gospodarstva na prostoru Slavonije, Srijema i Baranje. Velika mi je čast za našeg prvog gosta predstaviti doktora povijesne znanosti Dinka Župana. Dobar dan, odnosno dobra večer, Dinka. Dobar večer, Miha. Evo, drago mi je što mogu biti tvoj gost. Smatram da otkad si došao za Kustosa da si pokrenio niz lijepih, korisnih i vrlo inovativnih stvari. I jedan od tih je svakako i ovi šegradski razgovori, koje forma je vrlo zanimljiva, dinamična. Hvala. I mislim da nakon mene također sugovornici i gosti koji dođu da će imati puno toga dobroga i korisnoga reći. Hvala. Pa između ostaloga imamo već neke dogovorene buduće goste, ali svakako sam htio da dođeš prvo ti iz jednostavnog razloga, naravno, vjerojatno gledatelji i gledateljice shvatili ste, Dinko i ja se već poznajemo jako mnogo godina, i ako slučajno kažemo ponekad jedan drugom ti, to je naravno sve u opisu posla, odnosno ovog neformalnog, našeg koliko toliko neformalnog intervjua. Jedan zapravo od glavnih razloga zbog čega sam te pozvao stoji u ovom mom šalabahteru. Između ostalog, znači, doktor Dinko Župan, koji će nam nešto malo više reći, dragi gledateljice, gledatelji, o razvoju školstva u Belišću i okolici, pa je možemo reći i široj, znači Slavonija, Srijem i Baranja, je viši znanstveni suradnik Hrvatskog instituta za povijest, podružnica Slavonije, Srijema i Baranje u Slavonskom Brodu. Diplomirao je filozofiju i povijest, a magistarski rad je bio pučko školstvo u vrijeme banovanja Ivana Mažuranića, a doktorski rad obrazovanje žena u Banskoj Hrvatskoj 1868-1918. godine. Između ostaloga, od 1998. godine na Hrvatskom institutu za povijest radi, kao što smo rekli u podružnici u Slavonskom Brodu, a predavao je na, slušajte sada ovo, Učiteljskom fakultetu u Petrinji, Hrvatskim studijima u Zagrebu, Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti, odnosno možemo reći ovako kolokvijalno, Učiteljski fakultet u Osijeku, i urednik je mnogobrojnih knjiga, a autor knjige Mentalni korzet, samo malo, evo, to je znači ova knjiga koju možete još pronaći u našim knjižnicama u okolici, a naročito u Zagrebu, u Osijeku, ako tamo živite i ako nas naravno gledate. Znači, Mentalni korzet, spolna politika obrazovanja žena u Banskoj Hrvatskoj, i autor je na desetke znanstvenih i stručnih članaka, a održava je, dobro, ovdje sam sad napisao, održava je na desetke predavanja i izlaganja diljem Hrvatske i inozemstva. Koliko ima izlaganja preko 100? Pa da, što se tiče ovih javnih predavanja, predstavljanja, sad to već prelazi 200. I 200 ovih. Znanstveni skupovi, da. Oko 30-ak i tako. Dragi gledateljici, gledatelji, ovo je zapravo jedan od glavnih razloga, temelja, zbog čega sam htio da dr. Dinko Župan dođe kao naš prvi gost u naše ovako poluamaterske šegradske razgovore. Našao sam zapravo prije nekoliko godina kad smo razgovarali, spomenuo si mi da si bio učitelj povijesti u Belišćanskoj osnovnoj školi. Pa kada usporedimo, budući se baviš prvenstveno školstvom, naravno nekad malo i nekim drugim stvarima, kada usporedimo učenike, recimo krajem 20. stoljeća, ili sad recimo učenike početkom 21. stoljeća, s onim učenicima kraja 19. stoljeća, što možemo reći? Jel možemo to uopće usporediti zapravo? Pa, što se toga tiče, djeca, djetinjstvo, odrastanje je ono jedna kategorija koja je jedan kulturološki, jedan mentalni sklop odrastanja je ono gotovo uvijek u svakom vremenu ima svoje specifičnosti, ali djeca su uvijek djeca. I odgajanje je uvijek odgajanje, pedagogija je uvijek pedagogija, postoje različite metode, ali uvijek to su slični su obrasci, slične su procedure. E sad, što se tiče same djece i učenika u 19. stoljeću, imali su drugačiji sustav školstva što se tiče tog svakodnevnog školstva, znači bile su te razlike, imali smo to intenzivno tjelesno kažnjavanje, na primjer u 19. stoljeću, do kraja 20. stoljeća ta pedagoška mjera je ukinuta.
i naravno početka 21. stoljeća. Ali ono što se često puta zaboravlja, misli se kao eto, to školstvo 19. stoljeća, to je davna prošlost, ali ne. Znači, školstvo 19. stoljeća je prvo moderno školstvo, jer školstvo kao odgojno-obrazovni sustav nastaje tek u 18. stoljeću, a etablira se u 19. stoljeću. I onda procedure koje su uspostavljene i škola kao institucija u 19. stoljeću kad je uspostavljena, pogotovo Mažuranićevom reformom školstva, taj takozvani austrougarski model školstva, i ostao do danas na snazi. Evo sad smo imali tu priču prije nekoliko godina o kurikularnoj reformi, one su, mislim da je to Jokić ono cijelo vrijeme spominjao, kako treba promijeniti taj austrougarski model školstva. Da. Što znači da je pohvalno za austrougarski model školstva kad je tako dugo trajao. Sada kad si spomenuo, sad kad si spomenuo... Razgovor. Da, naravno, idemo, pokušat ćemo koliko toliko voditi ono, naravno, parlamentarni razgovor, spontani. Kada si sada spomenuo, između ostaloga, reformu, odnosno austrougarsko školstvo, u današnje doba, htjeli ne htjeli, iako sam razmišljao da možda se ne dotaknemo sadašnjih štrajka i položaja učitelja u društvu, ali jednostavno to je u opisu, recimo i povjesničara, da moramo uspoređivati. Pa me sad zanima jedna stvar, često se govori u javnosti, kroz medije, sad ne ulazim u to jel to govore ljudi struke ili nekih drugih, recimo struka ili načina razmišljanja i takve stvari, često se govori da dijete treba biti u središtu obrazovanja, u fokusu nastave itd. Kako je bilo, recimo, ko je bio u središtu, koja je misao bila misao vodilja, teza razvoja školstva u 19. stoljeću, početkom 20. stoljeća? Jel se onda isto mislilo da dijete treba biti u školstvu ili možda neka druga ideja bila važna za razvoj školstva? Da, bila je neka druga ideja. Znači, ono, školstvo kao odgojno-obrazovni sustav, to ću uvijek ponavljati, jer ono imali smo mi prije te škole i u Egiptu i u Sumeru i u Staroj Grčkoj odlične filozofske škole, ali školstvo kao državna stvar, kao politikum, znači nastaje tek u 18. stoljeću i nastaje za vrijeme velikih prosvjetiteljskih država, odnosno apsolutističkih prosvjetiteljskih država, prosvjetiteljskih vladara. Između ostalog, baš za vrijeme Marije Terezije na našem prostoru dolazi do utemeljenja tih trivialnih škola koje su trebale naučiti djecu, znači tri stvari, čitati, pisati i računati. Zašto? Zato što su te vlasti tada shvatili da treba pismene podanike. Da bi proveli gospodarske reforme, da bi proveli niz drugih, na primjer, vi hoćete da vam vaši građani se počnu baviti nekom novom kulturom, poljoprivrede, ne znam, da uzgajaju dudov svilac. Vi im sad napravite malu knjižicu o tome kako ćete tu knjižicu poslati u kućanstvo gdje imate 99% nepismenosti. I to je bilo katastrofalno stanje. Znači, mi u Hrvatskoj smo sve do 1869. na primjer, na popisu imali 89% nepismenog stanovništva, što je jako... Ušli smo u 20. Hrvatske, u 20. stoljeće ušlo s 50% nepismenog. U isto vrijeme na Češka vam ima 2-3% nepismenog stanovništva, gdje smo mi, gdje su oni, i onda vidimo ko je to za ostatak već u tom. Što se tiče... školski sustav, jel, u 19. da, i... Da, u Austro-Ugarskoj, znači, učenik, koja je pozicija učenika, znači, tada je učenik bio čisti objekt, znači, ono, bila je jasna, definirana učitelj kao subjekt obrazovnog procesa, odnosno u razredu, zna se koji je autoritet, svi udžbenici su bili strogo cenzurirani, sve se znalo točno, nije bilo ono nikakvog liberalizma tu. Da, da, da. Znači, sve je bilo zadano, sve je bilo hijerarhijski određeno. Učenici su bili objekti koje je trebalo formirati prema određenim obrascima, pedagoškim i tako dalje. Vladala je takozvana Herbertova psihologija, odnosno pedagogija, a ta pedagogija je polazila od toga da od učenika treba stvoriti buduće pokorne i poslušne građane. Znači, ta pokornost, poslušnost na prvom mjestu, a onda i ovo, znači, čitanje, pisanje, računanje, to je bilo... Za razvoj pismenosti. Ali već početkom 20. stoljeća mi imamo Ellen Key, poznatu švedsku spisateljicu, intelektualku, koja piše knjigu Stoljeće djeteta, i onda tu se najavlja taj obrat gdje dijete postaje središte
obrazovnog procesa gdje se sad sve fokusira na dijete, pokušava se uspostaviti taj jedan intersubjektivizam, znači da nemamo odnos subjekt-objekt, nego da imamo dva subjekta, da se dijete već shvaća kao subjekt, ravnopravan u toj interaktivnoj, odgojnoj, obrazovnoj raspravi, procesu. Naravno, to ide puno teže i puno su zahtjevni takvi metodički obrasci, ali tu je napravljen, znači u 20. stoljeću napravljen je taj prelaz, ali to je išlo vrlo, vrlo sporo, tako da tek krajem 20. stoljeća mi imamo te moderne, suvremene pedagogije koje pokušavaju na intersubjektivan način izgraditi odnos. Da, da. Dragi gledateljice, gledatelji, sad možete vidjeti da je studenticama i studentima bilo jako zanimljivo slušati blago rečeno pravo znanje temeljeno na stručnom i znanstvenom radu našega doktora Dinka Župana. Između ostalog, od čega sam rekao našega, doktor Dinko Župan je naš rođeni Belišćanin sa, možemo reći, stalnim boravištem u Valpu. Ako možemo tako reći. Između ostaloga, spomenuo si Dudo Svilac. Jel to možemo na neki način povezati sa ovom knjigom Slavonske šume kroz povijest? Znači, 18. stoljeće, da. Na neki način, ova, blago rečeno, po meni jako važna studija o razvoju šumarstva i slavonskih šuma kroz povijest, znači od antike pa sve do 20. stoljeća, 21. stoljeća, koja, nažalost, po meni nije dovoljno u javnosti poznata. Između ostaloga, uzimajući obzir da u javnosti često ne stručnjaci, odnosno ljudi koji nikad nisu ni bili, recimo, u arhivima, u knjižnicama, govore o povijesti, a malo govore ljudi struke. Pa me sada zanima pitanje, kako, je li bilo nekada nekih, neću reći problema, nego nekih poteškoća ili malo hvatanja krivina tijekom znači, proučavanja školstva na prostoru Slavonije, Srijema, Baranje, ali i širem, naravno, kada si pisao između ostalog o Ivanu Mažuraniću, jesi li nekad imao ovako nekih razgovora s ljudima koji su često znali govoriti neke stvari koje nisu temeljene na povijesnim izvorima? Pa, što se tiče povijesti školstva, jako puno ima dosta faktografskih pogrešaka. Mislim, mogli bi se napisati znanstveni radovi o tome kad, ne znam, neko u 19. stoljeću napiše da je neka škola osnovana te i te godine, i onda vidiš kako se to prepisuje. Mm-hmm. Oni svi se pozivaju na taj podatak i onda neko istražuje baš ko se bavi tom problematikom, ode u arhiv i vidi da to nije tako, da je greškom je došlo do te prve godine i onda se reproducira. I to je činjenica kod ljudi, znači, koji se pozivaju samo na određenu literaturu, koji se pozivaju na određene amaterske povjesničarske radove, i ako njih koriste, a ne provjeravaju izvore, ne provjeravaju arhivsku građu, može se doći do niza pogrešaka, ali evo, baš ne znam koje to godine bilo kad sam radio ovu izložbu Povijest školstva u Opštini, onda sam pokušao sve te godine dovesti u nekakav red. I zanimljiva je ta priča, na primjer, sa Valpovačkom školom. Znači, imamo tu 1700... To je, znači, dragi gledateljice i gledatelji, knjiga Povijest školstva u Opštini u dugom 19. stoljeću. Katalog izložbe, to vam ovako izgleda. Slobodno odletite do obližnje knjižnice u Valpu, u Belišću, pa ćete moći malo i o tome nešto prosto. Da, pa ovo, tu se naprijed našim velikim povjesničima, Ivan Mažuranom, koji je pokušao pobiti tu tezu da je Valpovačka škola nastala 1774. On je to pomaknuo na 1782. 1784. i tako dalje. Ali je taj jedan dokument koji postoji u Pečuhu, koji se čuva, nedvojbeno utvrđuje da je Valpovačka škola nastala 1774. Naravno, Ivan Mažuran je našao odluku u Virovitičke županije gdje se imenuje učitelj u Valpu, pa je onda upravo uzeo tu godinu kao godinu početka škole, ali 1774. definitivno je početak te škole.
Da, sad kad gledamo, na neki način sad kad si spomenuo, i se tu čak može vidjeti da, između ostaloga, znači, ko god se želi baviti povijesti, prvenstveno treba ići u arhive, a tek ili u početku, recimo, proučavati literaturu, pa onda, naravno, mora odreći u arhive i tražiti povijesne izvore. I druga stvar, je li zapravo povijesti, proučavanje povijesti, proučavanje prošlosti, ima li mjesta reviziji? Na neki način, sad bih rekao da je ovo svojevrsna zapravo i revizija nekih određenih činjenica, odnosno povijesnih procesa, pogled. Evo, znači ono što se tiče arhivskog rada, ja mislim da nema ona vrijednijeg arhivara nego što je to bio pokojni Ive Mažuran, zaista on je ono, tu se samo radilo o tome da on ima pravi dokument u rukama. Znači, kad je on pisao tu monografiju o Valpovu, on je ono našao taj dokument i činilo mu se pre rano da bi Valpo već dobilo trivijalnu školu 1774. godine kad je Marija Terezija napravila reformu. Međutim, tu se ne radi da su te trivijalne škole nastale baš kad je 1774. donesena ta prva naredba o trivijalnim školama. Škole su se otvarale i prije toga. Što se tiče kako pisati radove, ono što je prvo i osnovno u toj metodologiji je zaista iščitati sve određene teme što je do sada napisano. To je ono nekako historiografsko poštenje o kojem je nama govorila pokojna Mirjana Gross na našem postdiplomskom doktorskom studiju. To je ono osnov osnove, iščitati znači sve što je pisano o toj temi prije, kritički to proći kroz to, ali i referirati na to. Onda naravno istraživati, usmjeriti, postaviti istraživačka pitanja i otići u arhiv i dalje istraživati. Što se tiče revizije povijesti, znači taj pojam onako zvuči... Dosta ljudi se boje to pojme. Da, boje se, ali zapravo revizija povijesti je nužna. Znači, posao povjesničara je neprekidna reinterpretacija. Znači, mi neprekidno... Mi ne možemo pobjeći od našeg vremena u kojem sada i ovdje živimo, znači mi ne možemo pobjeći tog prezenta i to je metodologiji i filozofiji povijesti jako poznat termin prezentizam. Znači, kako nas naša sadašnjost uvjetuje. Znači, to se najbolje može vidjeti, na primjer, prema odnosu francuske historiografije, to je bilo prema odnosu prema francuskoj revoluciji. Od francuske revolucije pa do današnjeg dana radile su se analize kako je koje vrijeme gledamo na Francusku revoluciju i vidimo različite. Da. U istom vremenu znači, i različite perspektive ovisi iz koje pozicionalnosti taj povjesničar gleda. Znači, mi smo tu uvijek, koliko god se mi trudili biti objektivni, koliko god se mi trudili... Objektivno zapravo ne postoji. Ne postoji u onom smislu da možemo fotografski i da možemo ono kao kamerom prenijeti neko vrijeme. Prošlost je prošlost. Ona je prošla i nepovratno je prošla. Mi imamo samo znači, ostatke, tragove na osnovu kojih možemo doći rekonstruirati ili doći do nekakvih modela koji nam mogu opisati. Znači mi nikad nemamo više, ona je uvijek posredovana, ona više nikad ne može biti u potpunosti prenesena i naravno ono svako vrijeme, ali u isto vremenu mi imamo različite interpretacije određenih događaja, ali to ne znači da možemo baljezgati, to ne znači da možemo pričati gluposti, to ne znači da možemo se ponašati, ne znam, taj postmodernistički pojam više glasa, više perspektivnosti je vrlo koristan, ali ako se shvati površno, onda on vodi u jednu trivialnost. Znači, kada kažemo različite interpretacije, različite reinterpretacije, znači, to je borba argumentima. Da. Mi moramo argumentima braniti određeni model koji mi zastupamo, interpretaciju koju zastupamo i onda, naravno, tko ima jače argumente, njegov model je utemeljeniji. Da, naravno, njegova naravno. Priča o objašnjenju interpretacije i, naravno, evo, ne znam, ja sam na neki način revizionist što se tiče pojma mađarizacije. Tu sam u potpunosti promijenio tu jednu paradigmu gdje se o mađarizaciji govori kao intenzivna jedna mađarizacija 19. stoljeća u Hrvatskoj, pogotovo za vrijeme Bana Kojena Hedevarija, u onom smislu mađarizacije kao asimilacije. Gdje sam pokazao da zapravo toga nije bilo. Naravno, to je na tragu istraživanja mog kolege iz Mađarske, Dinka Šokčevića. I to sam pokazao i na primjeru školstva,
jer evo, govorimo o školstvu i za te julijanske škole koje, julijanska knjižnica je postojala i u Belišću, julijanske škole je postojala u Osijeku, postojala u Donjem Miholjcu, se govori kao to je primjer intenzivne mađarizacije. I sad ono kad vi pogledate, znači tu julijansku školu su išla samo mađarska djeca. Da, kako, da, da. Kako se moglo mađarizirati mađarsku djecu? Ali tko god je otišao, i sad evo, uzmemo Belišćansku, školu Belišćansku. Između ostalo, ispričavam se što upadam, dragi prijateljice i gledatelji, početkom 20. stoljeća, baš u ovoj zgradi je neko određeno vrijeme bila mađarska škola. Znači u ovoj zgradi, u muzejskoj zgradi kod Belišćanske ambulante, iza, recimo, Pavlače Gutman, tu je bila mađarska škola početkom 20. stoljeća. Mislim, i to nije čudno, ali u Belišću tada većinsko stanovništvo bilo mađarsko, zatim je bilo njemačko i onda su Hrvati bili na trećem mjestu, ali to je bilo tu sve. I sad, znači, imamo te julijanske škole i oni kažu, eto, to je krunski dokaz, znači imamo intenzivnu mađarizaciju. Ali, 1886. Mm-hmm. godine, znači samo dvije godine nakon što je Belišće osnovano, mm-hmm. mi dobivamo školu, to je privatna škola, znači nije državna škola, ali po tom školskom zakonu gradovi i općine su mogli otvarati privatne škole. Mm-hmm. Da li pod pokroviteljstvom nekog vlastelina, da li od gospodarstvenika itd. Znači Gutman je postavljeno. Gutman je tu pokrenio i školu, imali smo prva učiteljica, je bila Helena Čompo, mm-hmm. i srećom su sačuvani su svi ti stari imenici i kad vi vidite te imenike, pored djece očito mađarske nacionalnosti, piše neispitan zbog nepoznavanja jezika. Znači, škola je bila na hrvatskom jeziku, znači to je već ono, mislim, svi su uvjereni da je za vrijeme Kuna Hedevar je kao i mađarski bio službeni, totalno, znači, apsolutno nepoznavanje samo, znači, 1860. godine hrvatski jezik ulazi u službenu upotrebu, a sa Mažuranićevom reformom školstva hrvatski jezik je dominantan u potpunosti u obrazovnom sustavu i ne možemo uopće više govoriti o mađarizaciji, a kamoli o mađarizaciji. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, sada nam je doktor Župan objasnio zbog čega zapravo želimo šegradske razgovore imati što češće. Naravno, ovo nam je recimo prva epizoda šegradskih razgovora, ali ovo sve što nam je doktor Župan ispričao o promatranju povijesti, o tome, između ostalog, znači mađarizacija, bila je velika mađarizacija u Hrvatskoj, a onda kada povjesničari, znači ljudi struke, odu u arhive, kada pročitaju te povijesne izvore, vide da zapravo mađarizacije na neki način gotovo uopće nije bilo, da, ili ne, nije bilo u smislu, onakom u smislu asimilacije, znači u smislu asimilacije, da li se znači tom nekakvom, kako su oni pokušavali se ono reći, intenzivnom mađarizacijom, da je došlo do promjene etničke strukture, mm-hmm. da pače, bilo je totalno obrnuti proces, znači možemo govoriti o kroatizaciji i njemačkog i mađarskog stanovništva na ovim prostorima kasnije, pogotovo za vrijeme Kraljevine Jugoslavije kada je došlo do sloma Austro-Ugarske monarhije. Ali što se tiče mađarizacije u ekonomskom smislu, znači kad se govori o dominaciji mađarske politike ekonomske prema Hrvatskoj, gdje je Hrvatska bila počinjena Austro-Ugarske monarhije, gdje apsolutno Hrvatski sabor i Hrvatski ban nisu imali nikakvog upliva u tome razvijanje, na primjer, željezničke mreže, u razvijanju kontrole novca, gdje će se, kako će ulaganje biti, znači tu možemo govoriti o dominaciji mađarske strane i o gospodarskoj dominaciji ugarske strane. Ali ovdje, znači, ono što je Hrvatska dobila autonomijom ugarsko-hrvatskom nagodbom 1868, to je između ostalog školstvo, Hrvatska je imala apsolutnu autonomiju u tome. I mađarska strana tu ništa gotovo da nije mogla. Znači, autonomno je Hrvatski sabor donosio zakonodavstvo koje se tiče školstva i to je često u parlamentu u Ugarskom, u Mađarskoj, u Budimpešti izazivalo velike iritacije strane tih agresivnog tog nacionalističkog krila u mađarskom parlamentu, koje su smatrali kao šta ti Hrvati sad tamo, oni će kroatizirati našu djecu, da, ali onda znam da je 1910. godine u Slavoniji živilo 120.000 Mađara, ne? To nije mala brojka. Blago rečeno, nije mala brojka, u krajnjem slučaju u današnje doba je dosta upitno koliko ljudi živi u Slavoniji, Srijemu i Baranji, a u ono doba
je znači bilo čak 120.000 Mađara u ovom, recimo, Međugorječju. Save, Drava i Dunav. Ništa, drage gledateljice i gledatelji, dolazimo, zapravo došli smo do kraja prvog dijela naših šegberskih razgovora sa doktorom Dinkom Županom. Vidimo se za tjedan dana, kada ćemo nešto malo konkretnije pričati, govoriti o školstvu u Belišću i u okolici, a sad smo zapravo dali neki malo povijesni okvir svega toga, znači 18. 19. stoljeća i naravno kako jedan znanstveni povjesničar pristupa određenim temama. Gotovo.